Svako njihovo druženje koje traje otprilike 2 mjeseca u godini započinje, kako se na prvu čini, jednim malim kaosom. U tom se kaosu u isto vrijeme isprobava 30 instrumenata i glasova, šuškaju papiri, lete note i niko nikome ne smeta. Gitare, violine, klarineti, saksofoni i oboje samo su dio koji pojačava i onako veliki metež malih glazbenika, svirača i pjevača. Između njih 70-ak, već 6 godina, uspješno balansiraju sestre Sanja i Paola Dražić, držeći se one prve misli o tome kako je i zašto nestala izvorna kolenda s dubrovačkog područja, kako je došlo do toga da se sve manje kolendava, da vam vrata na badnju večer ili staru godinu pohodi tek nekoliko djece koja i ne znajući izvornu kolendu pjevaju svašta, najčešće što prije pruže ruke i šmugnu do idućih vrata. To su pitanja koje su sebi postavile Paola i Sanja i odlučile tome stati na kraj. Sestre i ja, Paola i ja, kad smo shvatile da se kolende ne pjevaju kao što su se pjevali kad smo mi bile male, da se riječi izvrču, da se otpjeva samo jedna strofa, a i onda se pokupe soldi ili naronče ili rogači, već što se dobije, ide se. Čak onda smo shvatili da bi trebalo djecu naučiti kolendavati onako kako se prije kolendavalo. Počeli smo prije 6 godina pod okriljem Matice Hrvatske i onda smo, prve godine nas je bilo samo 5, a ove godine nas ima oko 60-70, ne znamo točno, baš jer nikad nismo bili svi napravi. Ja vodim zbor, njih je otprilike 40, uzrasta od 4 godine, neki samo pjevaju pripjeve, vidjeli ste, ne znaju ni note, odnosno ne znaju ni čitati. Nemamo audiciju za članove zbora, dakle imali ko sluha ili nema, to nam nije bitno. Najvažnije je da ih veseli pjevat, da ih gusta pjevat i da se lijepo družimo. To je stvarno lijepa atmosfera ovdje u muzičkoj školi. Gdje su nam prove među od kraja 10. mjeseca, pa on do nastupa ove godine 15. prosinca. Kako izgleda taj cirkus kad se uputite? Oni su, oni se prijavljaju neđe prvih 10 dana, imamo dosta starih članova. Prošle godine smo imali puno 7-maša, 8-maša, oni su sad već veliki, ovi su zadnjih prebebasti, ali ovi od 4-5 godina, ali su nam oni rekli kako i dalje kolendavaju, jer osim dubrovačke kolende, mi učimo i druge kolende iz našeg kraja, ove godine ih pjevamo 7 i 6 božićnih pjesama, isto na način kako se pjeva u nas u gradu. Vela Luka, Kalamute, Mljet, rijeka Dubrovačka, grad. Svaki dio ima svoju kolendu i valja ih napisati, u originalu prenijeti, napraviti note za svirače, prilagoditi ih instrumentima i pjevačima. Ja mislim da se iz ovoga cijelog projekta širi jedna velika, velika, velika količina pozitivne energije. Jer na njih ljudi jako lijepo reagiraju, a i njihove obitelji, iza svakoga od njih stoji jedna grupa ljudi koji se dobro osjećaju zato što se i oni dobro osjećaju. Oni su uglavnom, vidite, svi se dobro osjećaju, baš su onako veseli na ovim provama. Doviđenja. Je li raste broj svake godine prijavljenih? Svake godine raste broj prijavljenih. Neki otpadnu, neki ne stižu. Puno djece koja se želi ovim baviti, puno djece koja su talentirana su za puno stvari. I onda se bave svim isvačim i onda ne stignu, otpadnu. Ali nauče svirat, recimo, nauče pjevati. Mi smo se stvarno pitali kud ide ta kolenda, to je bilo, bilo je čak i ovdje i strašno je to zvučalo i onda smo rekli, kako bismo mogli nešto učiniti da se skupi tu djecu, da ih se nauči i eto, divna otvorenost Matice Hrvatske u Dubrovniku koja je tako stala iza ovoga projekta i stvarno nam je omogućila da puno djece puno toga nauče i mi. Jer mi recimo nismo znale za neke kolende. Kolendu iz rijeke Dubrovačke nismo nikad čule. Iako smo se iznenadili, to je jedna krasna kolenda. A koliko djeca znaju iz doma točno kolende? Dosta ih zna. I znaju djeca i ove neke druge strofe. Adija. Znaju djeca i neke druge strofe koje mi ne pjevamo. Recimo, mi smo došli svrh konala u karoci od gospara, to ne pjevamo, odabrali smo nekoliko onako koji pričaju priču. Dobro, koliko treba snage za Borisa sa 70 djece? Sad u ovoj završnici, ovo 12. Kako to izgleda. Oni su, nismo mi imali prečesto prove, ovaj tjedan imamo 4 prove,
i u stvari imat ćemo 4, da, ovaj tjedan i prošli tjedan smo imali 4 probe, ali nikad nije isti sastav. Mi imamo sigurno još jedno 10 gitara koje večeras nisu mogle doći, imamo još 3 violine i 3 violine, imamo jednu malu obojsticu koja večeras isto nije mogla doći, tako da baš onako nikad nemamo točan uvid kako će to zapravo na kraju zvučati. Učionica u muzičkoj ovog je tjedna neprekidno puna, zahvaljujući ovim dvijema čuvaricama kolendi, baštine, tradicije i kulture ovoga kraja. Možda zvuči komplicirano, ali one su se toga uhvatile i vrlo jednostavno počele zamisao provoditi u djelo. Kombinacija je to u kojoj svi dobivaju. Javio sam se da naučim nešto novo i da naučim kolende i božićne pjesme. I dobro, jesi li savladao sve ovo, ima puno materijala? Jesam. Ti jedini sviraš saksofon? Da. Pa je li ti problem što si sam? Kako da je da nema drugih saksofona? Eto, nema. Jednostavno. A je li ti teško? Nije, samo dvije note. Da naučim i jako mi ovdje lijepo i super. Ja mislim super. Bravo. Lijepo mi je vežba i veselim se, pjevati mi je zabavno. Super. Prvi. Od četverogodišnjaka pa do učenika šestih i sedmih razreda ovaj mali, naizgled kaotičan sastav od prve note funkcionira savršeno. Ovako bi to trebalo zvučati na kraju. Otvoreni sat kolende u kinu Slobode u nedjelju u 19 sati pokazat će rezultate ovogodišnje radionice za početak. Sanja i Paola i ove su godine uspješno otrgnule zaboravu neke stvari koje su nam nekad i činile blagdane bez kojih se nije moglo. Spravite naranče, rogače, slatko i što god solada, ove godine imat će vam ko zakucati na vrata i zakolendati.